Ja se ovdje u travniku na Žitanicu osjećam kao Dalmatinac. Ljudi prolaze, lijepe djevojke i samo što se mjesto mirisa mora osjeti miris ćevapa. Samir Behlić možda je najpoznatiji travnički zaljubljenik u fotografiju. Oduvijek je volio umjetnost, ali njegovi prvi koraci umjetnosti došli su spontano i polako. Ljudi kad se počnu baviti fotografijom, oni koji misle da su lijepi, oni slikaju selfie, a oni koji nisu, oni slikaju zalaske sunca. Tako sam ja krenuo od zalazaka sunca da slikam i mnogim ljudima se to dopalo. Dugo vremena imao je želju da se bavi slikarstvom, ali koliko god truda da je uložio, tu svoju želju nije uspio ostvariti. Cijeli život sam volio slikarstvo, izučavao sam, međutim nikad nisam ja iz svoje glave mogao prenijeti da li na platu nešto, jednostavno nikad mi ruka nije mozak slušala. Ono što najčešće fotografira su stvari koje ljude podsjećaju na njihove uspomene, pa je svojim fotoaparatom od zaborava spasio sva kultna mjesta u travniku. Volim stvari da fotografijem koje su prolazne, koje nestaju, koje su, ajde kažem, zalazak sunca je uvijek isti, jezero je uvijek isto, to stoji kao vječno. Ali, na primjer, evo ovaj čiro koji nestaje, koji ostaje, mnoge uspomene veže. Plava voda koja isto neće biti, ovo više ne postoji, sad će biti dole hotel, to je već ono što kažu, istorija. Ljubav prema slikarstvu i fotografiji u Samirovom životu je uvijek postojala, ali je tek u 50. godinama odlučio riskirati sve i pustiti da njegov hobi postane glavna stvar u njegovom životu. Držao sam 30 godina kafanu i onda sam odlučio prodati kafanu i posvetiti se ono zašto živim. Inače se bavim planinarstvom, ribolovom, skijanjem i sad sastavni dio kao treća ruka je faktički moj fotoaparat s kojim idem i zabilježim što vidim. Iako je iza njega bezbroj fotografija koje oduševljavaju posjetitelje travnika, sebe ne smatra nekim profesionalnim fotografom, a još manje umjetnikom. On sebe opisuje kao fotografa iz naroda. Ne smatram se ni majstorom fotografije, ni nekim vrhunskim fotografom. Faktički smatram se kao da sam narodni fotograf, poput, ajde kažem, u muzici Mišo Kovač ili Halid Bešlić. Iako vam može zvučati čudno njegova usporedba sa ovim velikanima glazbe, i Samir iza sebe ima barem jednu fotografiju koju bi u glazbi nazvali hitom. Naime, jednom prilikom spisateljica knjiga Harry Pottera na svojim društvenim mrežama podijelila je jednu Samirovu fotografiju travnika u zimskoj idili, a fotografija je skupila stotine tisuća lajkova. Njegove mlađe kolege često dođu kod Samira po neki savjet, a najčešće su im potrebni savjeti kako da najprije oni sami cijene svoj rad, jer iza jedne fotografije stoji puno truda, što nam je pokazao na jednoj fotografiji koja ga podsjeća na Bosnu i Hercegovinu. Prelijepi pejzaž, ali napušten. Ovo se nalazi na Vlašću, zove se mjesto Ljuta Greda. Trebalo mi je 4,5 sata da pješačim do ovog mjesta, onda sam čekao da bude zalazak sunca, to sam usko. Pošto je zalazak sunca, mrak je bio, trebalo mi je 6 sati da se vratim. Onda sam došao u kući i upalio računar koji sam platio 3000. Otvorio sam Photoshop kojeg učim 5 godina, otvorio sliku. Pa sam onda otišao kod ovoga da mi isprinta sliku i on me isprintao, onda sam otišao kod stakloresca da okviri sliku. I donio sam ovdje sliku da je pokažem. E tu je ta cijena fotografije koliko ko cijeni. U travniku Samir nije jedini zaljubljenik u fotografiju, pa je sa svojim prijateljima osnovao udruženje fotografa, a nekima od njih udruženje i fotografije dođu kao pravi lijek za mnoge traume iz prošlosti. Prije jedno mjesec dana ja i moji prijatelji smo odlučili ovdje da napravimo udruženje građana, fotoklub, art. Većinom su to ljudi koji su, ajde kažem, demobilisani borci i neki od njih imaju i PTSP i odlučili smo, ovo nam dođe kao lijek, ajde da kažem, zahvala svima da imaš poštovanje i ovo. I tako da, evo sad, uskoro kreće sve, uspjeli smo registrovati.
Njegovu ljubav prema umjetnosti i fotoaparatu naslijedili su i njegovi sinovi, na što je posebno ponosan. A oni su ponosni na njegovu hrabrost koju je pokazao promijenivši potpuno svoj život u 50. godini. Samir, rođenjem Travničanin, dušom Dalmatinac, sigurno će i u nastavku svog života raditi ono što voli, te svojim radovima uveseljavati mnoge Travničane i njihove posjetitelje.